Možete bilateralno ili... Gospođa Selak Raspudić, evo, hoćete li nam reći, jeste li vi publike, to što Gospa tužnog lika, stojite li za tog pitača bila? Ma nema to sad, mislim, doista ne bih... Da, dakle, to je bespredmetno komentirati jer se odgovori onako ne tiče mene, nego onoga na koji način će na njega Twitter zajednica reagirati. Reagirat će neovisno o tome što je rekla, mislim da nema smisla ovako važnu temu, gdje je oporba jedinstveno ustala u zaštitu općeg dobra i protiv prijedloga zakona, dakle i lijeva i desna oporba, da privatiziramo sada u bilo kojem smjeru koji je na razini kurioziteta ili dnevno politički. Doista. Trebali utjecati i pričati o ovoj temi, hoće li slaviti na Twitteru? To pitajte utjecati na Twitteru.